A nastavno na ovaj prilog, ja u studiju pozdravljam doktora medicine, obiteljskog liječnika i predsjednika županijske podružnice KOHOB-a, udruge hrvatskih obiteljskih liječnika Primorsko-goranske županije, gospodina Leonarda Bresana. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Gospodine Bresan, svake godine u ovo doba, odnosno kada stigne toplotni udar, kada proglase taj crveni meteoalarm, možemo čuti ovakve i slične upute liječnika. Međutim, i dalje evo čujemo, neki se toga ne pridržavaju. Puno je moždanih i srčanih udara, puno je vrućica, dakle toplinskih udara. Zašto je tome tako? Uvijek svake godine stižu upozorenja prije početka, ajmo reći, turističke sezone, odnosno ovih velikih vrućina, i svake godine imamo istu priču sa ljudima. Često puta mi u našim ordinacijama ne možemo shvatiti što je tu toliko komplicirano za shvatiti. Svake godine imamo preveliki broj takvih događaja i stvarno nepotrebno opterećivanje kompletnog sustava koji već sada je napregnut do pucanja zbog nedostatka kako nas liječnika, tako i naših prvih suradnika medicinskih sestara. Ne znam kako doprijeti do svijesti ljudi da to ne čine sebi i drugima. Mi smo svjedoci toga u našim ordinacijama da stalno savjetujemo naše pacijente: nemojte nam izlaziti nakon 9-10 sati za, ne znam, doći u ordinaciju ili se naručiti, tako, i nemojte prije 6-7, pa onda očekujete da će pogotovo stari ljudi, kronični bolesnici, da, doći malo kasnije kad malo se spusti sunce na obzorju, pa bude malo podnošljivija temperatura i ne toliko jako sunce. No međutim, vidimo da sve kolege koji počinju raditi u poslijepodnevnoj smjeni, koji počinju recimo u 13 sati, kod njih se okupljaju pacijenti, počinju dolaziti u 11:30, eventualno u podne, kad je najžešće sunce, i uglavnom je prosječna starosna dob takvih pacijenata negdje oko 80 godina, što kad dođete na posao jednostavno uhvatite se za glavu, i svake godine je isto. Da. Evo recimo, jučer sam malo gledala podatke, dakle naš Državni hidrometeorološki zavod svaki sat vremena objavljuje temperature u većim gradovima Hrvatske, pa tako i za Rijeku. Jučer sam malo pratila podatke, moram vam reći da recimo u podne temperatura bila oko 31, u 1 je bila oko 32, u 2 je bila 33, u 3 je bila 34, sad zaokružujem brojke, a u 4 je bila najveća izmjerena temperatura, 35,1. Da. Dakle, u 4 poslije podne, u 16 sati. Toliko je trebalo da se zagrije kompletna površina grada, od našeg asfalta do zelenih površina, i da počne efekt tog cjelojutarnjeg zagrijavanja. Ono što zaista treba reći ljudima, neka se ne igraju sa vlastitim životom. I ako su prisiljeni izaći na otvoreno, da ipak koriste, pa neka si uzmu na tržnici, što bi se rekao, kod Kineza, najobičnije slamnate šešire, iz jednostavnog razloga što je jedan od najvažnijih centara, centar za termoregulaciju, za regulaciju topline, temperature našeg tijela, znači i sve mehanizme koji to omogućuju, je upravo u našem mozgu, nije u desnoj peti. I izloženo je najžešćim zračenjima baš kad izađemo na sunce. Dakle, šešir je definitivno. Da, ja koji sam, evo, nemam baš puno kose, ali ako moram izaći u to doba, ja zaista se hvatam svih mogućih sjena, svih mogućih zgrada, samo da se ne izložim sunce, da mi ne, što bi se reklo narodnim jezikom, da mi ne prokuha mozak, ali stvarno tako bude. Čuli smo što kažu vaše kolege iz hitne službe. Moramo još tu napomenuti da je činjenica da sa ljetnim mjesecima, naravno, u tijeku je turistička sezona i broj stanovnika, broj ljudi koji boravi na ovom području više struko poraste. Koliko ste vi, dakle, tu govorim i pitam vas u ime predsjednika KOHOB-a,
trbuhoma naše županije. Koliko ste zadovoljni organizacijom zdravstvene skrbi kad gledamo na tu ogromnu količinu ljudi? Ako ću nekako bodovati moje osobno i mojih kolega zadovoljstvo sa načinom organizacije cijelog tog dijela sustava, ako ćemo bodovati od 1 do 10, onda ću reći minus 2. Mm-hmm. Zaista je to tako, zato što se evo godinama uvijek upadamo u istu schemu i u iste probleme, nikako da naučimo iz prethodnih godina. O predstojećoj turističkoj sezoni i organizaciji zdravstvene službe u očekivanju ovako velikog porasta stanovnika u županiji, pogotovo u turističkim mjestima, počinje se raspravljati mjesec ili dva prije početka sezone i vidjeti što se tu može napraviti. Onda se uoče problemi i onda su rokovi jako kratki. Takvi se planovi moraju raditi čim završi turistička sezona. To traje već 5, 6, 7 godina. Uvijek isto iz početka razmišlja se o tome u 4., 5. mjesecu, a turistička sezona je pred vratima. Neka turistička mjesta, nema ih tako puno, moramo to reći, imaju turističke ambulante. Mm-hmm. Jeste li zadovoljni takvim jednim sustavom? Turističke ambulante, ako ih zovemo turističke ambulante, onda uopće nemaju smisla postojati. I sad ću vam reći zašto. U turističkim ambulantama svi pacijenti, potencijalni bolesnici koji se tamo obrate za pomoć, nemaju nikakva prava iz zdravstvenog osiguranja. Dolazili oni iz bilo domicilno stanovništvo, znači iz Hrvatske. Iz Hrvatske ili izvana. Uh-huh. Moramo znati da je Hrvatska prije ulaska u EU bila potpisnik cijelog seta međudržavnih ugovora o zdravstvenom i socijalnom osiguranju, koji dalje postoje prema onim zemljama koje nisu još članice EU. Ali u trenutku nakon pristupa EU, mi smo u obavezi pružiti zdravstvenu zaštitu turistima, strancima, govorimo o strancima sada, za akutna novo nastala stanja koja ne trpe odgodu, u smislu ne mogu, to su stanja za koje se ne može čekati da se pacijent vrati u matičnu zemlju da bi je počeo rješavati. Moraju se osigurati njihove potrebe po istom ključu, na istim osnovama kao za naše vlastite osiguranike. Što znači, ako se obrati u turističku ambulantu, a zove se turistička ambulanta, onda dolazi sa europskom karticom zdravstvenog osiguranja. Zbog, ne znam, posjekao se na plaži. Jasno. Desi se. Bože moj, oštro kamenje, nije naviknuti na pješčanu plažu i posjeće se na naš kamen. Tamo nema nikako pravo dobiti zdravstvenu uslugu na teret državnog zdravstvenog osiguranja koju bi dobio u vlastitoj zemlji. Znači, tu već radimo razliku. Uskraćujemo tom stranom osiguraniku prava koje mu zakoni, međudržavni ugovori osiguravaju. Nego mora se platiti i onda ići se ganjati sa vlastitim zdravstvenim osiguranjem nakon povratka, hoće mu refundirati, koliko će mu refundirati, zašto i kako. Naša država je pristupila jednom ružnom rješenju, a to je da se svi ti strani turisti, pa i domaći turisti, mogu obratiti direktno najbližem ugovornom doktoru opće obiteljske medicine, koji ima znači ugovor sa državnim osiguranjem, i tu onda ostvaruju pravo po tim propisima, mm-hmm, bez direktnog plaćanja. To znači plaćanja. Ako se oni obrate vama, onda neće platiti? Tako je. Vama kao obiteljskom liječniku koji... Platit će participaci, tako. Jasno. Ono što biste i vi da dođete kod mene, mm-hmm, po istom principu. A ako ode u turističku ambulantu, onda plaća? Da. Zašto se onda, ja se pitam, po čemu se ona zove turistička ambulanta? Za koga je ona otvorena? Naše zdravstveni osiguravatelj nije sklon ugovaranju takozvanih timova bez nositelja u toku turističke sezone. Znamo koji je prvi dan turističke sezone, znamo koji je zadnji dan, o tome odlučuje vlada.
i državno osiguranje bi trebalo imati sluha. Međutim, ja sam imao i razgovore u direkciji prošli tjedan, ne čuju na to uho i smatraju da, i tu nisu u potpunosti u krivu, smatraju da je to itekakva obaveza lokalne uprave, samouprave, kroz vlastite turističke zajednice da osiguraju taj dio zdravstvene skrbi. E sad, tu još malo štekamo. Da, prebacivanje loptice s jednoga na drugo. Koje bi bilo, s obzirom da se uglavnom gledaju domaće stanovništvo, koji bi bio vaš savjet? Nekako u ovim ljetnim mjesecima najviše je prijeloma, ako se ne varam, uz spomenute, dakle možda ne srčane udare, najviše je prijeloma, ozljeda, prometnih nesreća i tako dalje. Znamo dobro da je naša bolnica djeluje na tri lokaliteta. Dakle, dobro je znati da se traumatologija nalazi na Sušaku, je li tako? Da je bolje otići dakle, na Sušaku u slučaju... Kod, ne znam, akutnih trovanja i ovako nekakvih manjih ozljeda, može se svakako i treba koristiti lokalitet u, znači, riječku bolnicu. A kod velikih traumi i višestrukih traumi, upala pluća, infarkta i tako dalje, onda svakako Sušak. A kada Kambjerjeva? Evo, naš ponos, možemo reći, ako gledamo iz rakursa cijele države, je taj što mi, evo, još par godina pa ćemo slaviti 40. godišnjicu postojanja dežurne ordinacije, prve takve dežurne ambulante, prve i jedinstvene po mnogo čemu u Hrvatskoj. Znači, dežurna ambulanta radi u Kambjerevoj, tamo gdje je dežurna pedijatrijska, od uvek svi će znati koji imaju djecu. Da, tamo je dakle, dežurni stomatolog, dežurni pedijatar i dežurni obiteljski liječnik. Tako je. I radi se svakim neradnim danom, svakim blagdanom i normalno subotom od 8 do 8. U dvije smjene, od 8 ujutro do 8 na večer. U istoj ulici je najčešće 80% slučajeva tih dana je otvorena i dežurna ljekarna, tako da je to sve na istom mjestu. I svakako treba koristiti usluge dežurne ambulante i zato i postoji. A ja se nadam da kad se sljedeće godine vidimo u studiju da će situacija biti bolja, da ćete biti zadovoljni, da neće više Osijek biti minus dva, nego da će biti barem dva. Iz vaših usta u Božje uši bi rekao narod, no međutim, ja bih volio da nisam u pravu, ali u zadnjih 25 godina sva moja predviđanja i nekakve ocjene su se sve ostvarile i nikad nisu demantirane, a bilo ih na stotine ili tisuće. Mislim, moramo otvoreno govoriti, svi bježe, svi zabijaju glavu u pijesak kad se krene u analizu tog problema. Mislim da je ovo zadnja turistička sezona gdje će koliko toliko biti osigurana zdravstvena zaštita turistima. Sustav izdržati. Nas ima sve manje. U našoj županiji u roku od dvije godine od sada će bez mogućnosti pristupa svojim pravima iz zdravstvenog osiguranja ostati nešto preko 30% stanovništva, negdje oko 57.000 građana. Zbog odlaska u Hrvatskoj oko milijun ljudi. Nama dolazi u sustav novih liječnika i sestara, ne radi se samo o liječnicima, radi se i o sestrama. Jasno. Upola manje nego što nas ide u mirovinu. I to je veliki, veliki problem. Mi znamo točno, ja osobno znam točno za cijelu Republiku Hrvatsku, kada će, na koji dan, koji obiteljski liječnik otići u mirovinu. To su jedan od dostupnih podaci koji se mogu skinuti sa mrežnih stranica HZZO-a gdje je ime i prezime i nađete i datum rođenja liječnika. Tako da kad na to dodate 65 godina, jer po zakonu ja na svoj 65. rođendan ne smijem više raditi, onda ako se nešto nepredviđeno ne desi, tada ću ja biti u mirovini na svoj 65. rođendan. Stavite tu u Excelovu tablicu i to vam izračuna u 15 sekundi. Mi o tome govorimo već 6-7 godina, ali ja sam predvidio da će ove godine krenuti kolaps. I započelo je sada, jer baš kad govorimo o turističkim ambulantama,
koliko sam ja upoznat, nisu sve uspjele biti otvorene kako je bilo planirano. I u zadnjih, u 5 do 12 je pronađeno 80% potrebnog kadra, jer ih nema niti na Zavod za zapošljavanje, niti među onima koji nisu prijavljeni, ni liječnika, ni sestara. Nama fali, nedostaje ogroman broj. Računajte da u idućih 6-7 godina od nas, koliko nas ima obiteljskih liječnika u Hrvatskoj, 2301 mi imamo sada na današnji dan, odlaze u mirovinu 1520. Znate što to znači? Da, bolje da ne znam. A doći će novih 700 do 800 samo, zato što od 1.1.2020. se primjenjuje, nema mogućnosti odgode, direktiva Europske unije, gdje se nama ograničava maksimalni broj osiguranika koje smijemo pacijenta imati u skrbi, ne, sa 2125 na 1800. Ne. Nedostajat će jako puno timova, otići će jako puno u mirovinu, a od 1.1.2020, znači za godinu i pol dana, novi liječnik koji će ući u sustav obiteljske medicine mora posjedovati već od ranije titulu specijaliste obiteljske medicine. Ako sada upišu medicinu, mi ćemo ih imati tako za 10 godina, a mi za 6 godina idemo u mirovinu. Da, nisu baš dobri pokazatelji. Mi smo upozorili sva veleposlanstva o tome. Hvala će vas čuti oni, svi oni koji moraju čuti. Biće loše. Da. Hvala vam što ste i ovoga puta odvojili svoje vrijeme, evo, i ukazali na ove probleme koje postoje. I hvala vam na svemu onom što radite unutar svoje organizacije. Jedina dobra vijest u cijeloj ovoj priči, dakle u vrućinama koje u zadnje vrijeme eto, stvaraju mnogo problema, zdravstvenih problema našim sugrađanima, je to da će utorak, 14. kolovoza, vjerojatno pasti kiša i temperatura nešto pasti. Hvala vam, doktore Bersan, vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala.